Ako se pitate što stoji iza tizera koji ste upravo vidjeli, priča je to o hvale vrijednom edukativnom projektu Heroik, koji je inicirala Hrvatska liga protiv raka i to uz partnerstvo s jednim od hrvatskih karate klubova i brojnim institucionalnim i stručnim partnerima. A sa mnom u studiju je danas gospodin Stjepan Bešenić, magistar kineziologije i kondicijski trener osvajača svjetskih medalja. Dobro jutro i dobro mi došli, Stjepane. Dobro jutro i hvala na pozivu. Vi dolazite iz karate kluba Hercegovina Zagreb. Ono što nas zanima, prvo par uvodnih riječi o samom ovom projektu Heroik. Dakle, projekt Heroik je pilot projekt koji je pokrenut u 11. mjesecu. 11. mjesec je poznat kao mjesec borbe protiv raka pluća i mentalnog zdravlja. Pa samim time simbioza karatea i projekta Heroik je o tome što je Heroik pokrenula Hrvatska liga protiv raka u suradnji sa karate klubom Hercegovina Zagreb, a mi smo već dosta projekata uspješnih odradili sa djecom s posebnim potrebama i onima kojima je to najpotrebnije. I znači sa tim iskustvom i znanjem i znači našim stručnim kadrom i vrhunskim sportašima koji su ambasadori ovom projektu, cilj nam je potaknuti sve onkološke bolesnike i njihove obitelji i sve druge ljude koji imaju nekakve probleme da se krenu vježbati kroz karate ili kroz bilo nekakvu drugu tjelesnu aktivnost. Rekli ste da je 11. mjesec raka pluća, a sad ste rekli da i drugi onkološki bolesnici isto tako se zapravo mogu pridružiti ovom projektu. Koja je tajna veza između onkoloških bolesnika i karatea? Pa tajna veza je u tome što dosta onkoloških bolesnika se bori sa anksioznošću. Znači imaju dosta problema sa nesigurnošću, susreću se sa nekakvim u društvu osuđivanjima, možda drugčijim pogledima, a karate je, ako ga gledamo kao vještinu, onda on pomaže znači pospješiti mentalnu snagu, duh, borbenost. Znači nema odustajanja. Kada gledamo usporedbu karatea i borbe onkoloških bolesnika u svakodnevnici, znači to je jedna, ajmo reći, slična stvar. Samim time i naši vrhunski sportaši koji su ambasadori u ovom projektu, Ivan Kvesić, svjetski prvak, Anđelo Kvesić, osvajač svjetskih i europskih medalja, oni pokušavaju svojim primjerom kako to rade na borilištu, kako se oni svakodnevno bore, ustaju, padaju. Isto tako pokušavaju motivirati sve te bolesnike i njihove obitelji i bilo kojeg čovjeka koji ima nekakav problem. Znači mi smo tu za njih i nekako pokušava se to uskladiti sa tim njihovom problematikom, kako bi njima bilo lakše. Zapravo ste te ljude oboljele od onkoloških bolesti nazvali herojima. Kako zapravo se mogu priključiti i postati heroji u toj svojoj bolesti zahvaljujući karateu? Pa postoje društvene mreže koje su aktivne, znači Facebook, Heroik stranica na Facebooku i Instagramu i www.heroik.hr web stranica. Tamo su postavljene stručna mišljenja stručnjaka koji su eminentni ne samo u Hrvatskoj nego i u svijetu. Postoji YouTube stranica gdje su postavljene vježbe koji svi ti naši heroji mogu izvoditi, a primjere vježbi su snimali vrhunski sportaši iz naših kluba. Možete mi reći, molim vas, neke od tih tehnika koje se zapravo mogu naći online? Jesu li te vježbe možda teške ili su prilagođene apsolutno svakom čovjeku koji se prijavi? Pa to je bio cilj projekta, da se te vježbe iz karate, disanje, odnosno vrlo bitno u karateu je disanje. I to dijafragmalno disanje ili abdominalno. To dosta ljudi iz zdrave populacije ne zna disati na taj način. To je ono disanje kroz trbuh. Šta je tu ključ? Ključ je da se anksioznost, odnosno strah od nečega može izliječiti kada se umirite, legnete na pod, koncentrirate se na disanje, na taj način možete se riješiti anksioznosti. Zašto? Zato jer ako stalno dišemo na gornji dio prsa, mozak ne dobiva informacije šta se događa, ne dobiva dovoljno dobre informacije, a ako pokrenemo dijafragmalno disanje koje je bilo zapostavljeno, mozak se relaksira, opušta i na taj način se rješavamo anksioznosti. Znači to su neke vježbe koje pomažu tim onkološkim bolestima. Znači, to je točno prilagođeno za tu populaciju. Radi li se tu samo o, neću reći samo, ali radi li se tu o vježbama disanja ili ima možda još nekih vježbi koje oni mogu raditi, još nekih tehnika? Pa naravno da uz vježbe disanja ima tu još nekih tehnika. To su osnovne karate tehnike gdje je opet naglasak na udisaj, izdisaj. Te vježbe
su progresirajuće, što znači da idemo od lakših prema težima i ono što je najbitnije još kod onkoloških bolesnika ili ajmo reći kod bolesnika na koji je projekat koncentriran, oni koji su preboljeli rak pluća su funkcionalne sposobnosti, odnosno kapaciteti pluća. Oni sigurno nemaju kapacitete pluća koliko su imali prije te zloćudne bolesti i na taj način se pokušava zadržati ili podići ili jednostavno da ne pada još dovoljno ti kapaciteti. A sa vježbama snage koje dobivamo vježbajući karate tehnike održava se mišićni tonus i samim time se spriječa opadanje cijelog lokomotornog sustava. I uvijek se zapravo kaže ona uzrečica da je u zdravom tijelu i zdrav duh. Tako je. Koliko je zapravo izazovno motivirati ljude, pogotovo možda u ovo doba pandemije kad i ne mogu doći licem u licem raditi to, da se priključe ovakvom projektu online od svoje vlastite kuće? Pa bio je dosta zahtjevno i ono od nas koji smo tu kao dio stručnog multidisciplinarnog tima gdje je uključen kineziolog, fizioterapeut, psiholog, psihoterapeut, fizioterapeut. Znači, svi ljudi koji imaju nekakav problem mogu pisati u inbox na Instagram ili Facebook i ta njihova pitanja bit će upućena nekom od stručnjaka koji su u tom multidisciplinarnom timu. A mi smo pokrenuli na stranici na Facebooku live trening, znači live stream, direktno se prenosi treninzi svaki dan u 17:30 gdje neko od tih ambasadora, naših heroja, potiče 170.000 heroja koliko je broj oboljelih onkoloških bolesnika trenutno u Hrvatskoj. A s obzirom na ovu pandemiju, neredovite preglede zbog korona virusa, vjerojatno će taj broj nažalost i rasti. Samim time možemo to reducirati i malo spriječiti upravo time da motiviramo ljude da se priključe na naše treninge. Znači samo trebaju otići na stranicu www.heroic.hr ili Facebook stranicu Heroic i tamo će ih sve voditi. Vi ste zapravo s ovim projektom već počeli i vježbe se već izvode, ljudi su se već priključili. Kakav je odaziv, kako to funkcionira i što ste do sada već odradili, vidite li neke pomake? Pa do sada smo snimili određeni broj vježbi. Te vježbe su uploadene na YouTube kanal. Tamo se mogu priključiti svi ljudi kojeg to zanima, ne samo onkološki bolesnici. Pristup je besplatan. Priključe se, vide vježbe i mogu kopirati, izabrati sebi neku vježbu koja njima odgovara. Imali smo već 2 radionice live stream trening, kao što sam već spomenuo. Do sada je pregledana svaka radionica preko 800 puta. Mislim da je to jako dobar pokazatelj. Ljudi se uključuju i sa komentiranjem, imaju pitanja i mislim da smo na dobrom putu da motiviramo i da promoviramo karate kao zdrav način života i karate ne samo kao sport, nego kao vještinu i dobar medij za pomoć svim bolesnicima i ono što je najvažnije i njihovim obiteljima. Kakve su prve povratne informacije korisnika ovog programa? Pa imamo nekoliko iz naših bližih prijatelja koji isto prate, koji su imali problema nekakvih onkoloških. Moram reći da je jako motivirajuće. Šalju nam slike, evo mi smo se priključili, vježbamo, bravo, odlično, samo nastavite. I mislim da je to svima nama jedan poticaj i onako znak da je to nešto dobro što radimo. Koliko je u ovakvim uvjetima i osobe koja je oboljela od nekog vrsta raka, koliko je tu važna i sama podrška obitelji? Ja mislim da bez podrške obitelji jako teško izaći iz te borbe. Morate imati neko ko će svaki dan, da li to nasmijati, da li utješiti kada je to potrebno, poticati na aktivnost. Jer znate šta je? Najgore je kada čovjek zapet neki problem, onda se prepusti. To je ono što se ne smije dopustiti. Tu su upravo obitelj, prijatelji, okolina najbitniji. I samim tim smo mi se tu uključili da probamo kao nekakav tim heroji za heroje sa tim motivacijskim porukama, videima koje snimamo, potaknuti ljude na nekakvu pozitivne misli i da počnu vježbati. Jer vježbom se puno toga da riješiti. Ima dosta mojih kolega koji kažu vježbanje je lijek. To je u principu je tako kada pogledamo. I samim time što jačite svoju mentalnu snagu i duh, izlučuju se određeni hormoni, sreće, motivacije i definitivno ta borba postaje lakša. Mogu li se ti ljudi koji su se uključili u ovu aktivnost zapravo možda i međusobno poticati, oboljeli od karcinoma? Mogu li se oni međusobno vidjeti i poticati dok vježbaju?
apeliramo na sve koji se priključuju na radionice da se slikaju, da te slike objavljuju na društvenim mrežama uz hashtag Heroik. To je sad nekakav način komunikacije između tih naših heroja, kako ih mi zovemo. A drugi dio projekta je zamišljen, naravno malo nam je tu poremetila ova kriza sa virusom, da baš dolaze u klub vježbati. Znači ti naši heroji face to face sa vrhunskim sportašima, našim ambasadorima, i da na taj način pokušavamo isto doprinijeti njihovom povratku, boljem oporavku i tako dalje. Do kad će ovaj projekt trajati? Ima li on neko ograničeno vremensko razdoblje ili se mislite ovime baviti neki duži period i posvetiti svoje vrijeme i znanje i sve ostalo ljudima kojima je to itekako potrebno u ovom trenutku? Pa ovo je sada pilot projekt, on traje do kraja godine. U ovakvom obimu kao što je sad, recimo dosta objava, dosta se snima videa. Nakon toga mi nećemo stati, naravno. Naša vrata su svima otvorena, mogu se javiti na istoj stranici, stranice će ostati, gdje ćemo i dalje promovirati borbu i protiv raka i onkoloških bolesti, i u planu je, kada se ova situacija malo smiri, da ljudi dolaze u klub, da vježbaju. Da li će to opet biti nekakve radionice? Vjerojatno hoće. Da li će opet biti treninga? Naravno, ali ono najbitnije da oni dođu u dvoranu i da vježbaju sa tim svojim herojima. Jel? Jesu li u te projekte uključene samo odrasle osobe? Znamo da, nažalost, i puno djece isto tako oboljeva od onkoloških bolesti. Je li taj program prilagođen i za mališane? Dosta se djece, moram reći, priključilo na ove radionice koje imamo live. To je ono što je bitno. Znači, ovaj program je prilagođen za sve. Jedan trening, recimo, je bilo samo vježbe disanja, gdje smo posvješćivali dijafragmalno disanje, odnosno abdominalno. Drugi dio tog treninga od 30 minuta koliko traje je bio posvećen nekakvim osnovnim karate tehnikama uz to disanje koje smo naučili. I dosta djece se priključilo, isto smo mogli vidjeti po komentarima i po društvenim mrežama, po objavljivanjima, po označivanju sa hashtagovima. Znači, djeci je tu najzanimljivije te karate tehnike, to je njima, kako se kaže, fora. Super. Znači, to je bitno. Cijela obitelj se može priključiti. Znači, to je to. Ako imate problem u obitelji, vi ga motivirate kao prijatelj, kao roditelj, kao dijete i svi zajedno vježbate. Znači, apsolutno je program prilagođen svima. Sjajno. Karate klub Hercegovina, osim ovim projektom, rekli ste već, bio je u nekim drugim projektima, planira i dalje to raditi, pa možemo još koju riječ o tome? Pa evo, mi sad trenutno u klubu provodimo 4. projekat. Neki su bile na nacionalnoj razini. Ovaj zadnji veliki je međunarodan veliki projekt. Dosta radimo sa djecom s posebnim potrebama na volonterskoj bazi. U početku smo dosta suradnju imali sa Centrom Slava Raškaj. Odlazili smo kod njih na trening, onda i kod nas. Integracija, znači to je naglasak, integracija djece s posebnim potrebama ili poteškoćama u razvoju, da dolaze u klub i da treniraju normalno, natječu se, idu na natjecanja, i to je ono najbitnije, da nema razlike. Oni su posebni, ali su zaista posebni na jedan drugi način. Znači, to je nekakav naš cilj, prioritet. Uključili smo se i u parakarate. Tu imamo 14 polaznika, znači jedna prekrasna priča, i u budućnosti isto nastavljamo raditi u tom smjeru, jer mislim da zaista ta djeca i roditelji i obitelji zaslužuju priliku da se bave sportom. Jer kada krenete u taj dio vježbanja, vi vrlo brzo se prebacite na sport, krenete na natjecanje. To je jednostavno jedno drugo veže. I to je jedna prekrasna priča koju ćemo nastaviti dalje. Evo, pozivamo sve koje god ima volje i želje, slobodno se priključi. Naša vrata su svima otvorena sa pitanjima, sa odgovorima. Nema nikakvih problema. Hoćemo još za kraj još jednom spomenuti gdje vas ljudi mogu naći, koja je to web stranica, gdje je na Facebooku, za one koji nas gledaju, da ako im je potrebno, bili bolesni ili ne, da se mogu priključiti ovom lijepom projektu. Znači, heroik.hr, stranica na webu, isto tako i na Facebooku i na Instagramu, i na YouTubeu su snimljene vježbe koje se mogu priključiti, izjave stručnjaka, znači našeg multidisciplinarnog tima, motivacijske poruke. Znači, uglavnom, to su 3 platforme koje koristimo. Stjepane, hvala vam puno što ste bili danas moj gost i želim još puno uspjeha i još puno ovako lijepih projekata. Hvala vama.